Dobar dan, dragi učenici. Danas nam zadatak je pisano dijeljenje brojeva 921 puta 4. Idemo odmah zapisati zadatak i krenuti rješavati. 921 podijeljeno na 4 jednako. I krećemo. Prvo što nam je zadatak je 9 podijeljeno na 4. Koliko je to približno? Znači 9 podijeljeno na 4 ne možemo točno podijeliti, onda smo rekli da smanjimo 9 za 1 manje, to je 8. 8 podijeljeno na 4 to možemo podijeliti, to je točno 2. Pa ćemo napisati ovdje 2 i ovdje ćemo napisati 2. 2 puta 4 je 8. Ovdje ćemo upisati 8, podvučemo i oduzmemo. Samo to se moramo zapisati ovdje. Znači 2 puta 4 je 8. 9 minus 8 je 1. Upišemo ovdje 1. Spuštamo 2. Spuštamo 2. Sada imamo 12 podijeljeno na 4. 12 podijeljeno na 4. To znamo, to je točno 3. Upišemo ovdje gore 3. Jer je 3 puta 4 jednako 12. Upišemo taj 12 ovdje. Podvučemo i oduzmemo. 12 minus 12 je 0. 0. Spuštamo 1. Međutim, sad imamo 1 podijeljeno na 4. 1 podijeljeno na 4. Što sada kada nam je zadnji broj manji od djelitelja? Ništa. Kao i kada je u sredini. Upišemo 0. Upišemo ovdje gore 0. Zašto? 0 puta 4 je 0. Upišemo ovdje 0. I oduzmemo. 1 minus 0 jednako je 1. Upišemo ovdje 1. Pogledamo imamo li koji broj za spustiti. Nemamo. Pogledamo da li je taj broj koji smo dobili manji od djelitelja. Je. I onda taj broj 1 zaokružimo jer je to ostatak. Onda smo dobili da je 921 podijeljeno sa 4, 230 i ostatak 1. Evo ga. Idemo sad to provjeriti. Znači, množimo 230 puta 4. Podvučemo. 4 puta 0 su 0. 4 puta 3, 12. 2 pišem, 1 pamtim. 4 puta 2, 8 i ovaj 1 su 9. I moramo mu dodati ostatak 1 plus. 0 plus 1 je 1, 2 plus 0, 2, 9 plus 0, 9. Evo ga, dobili smo isti ovaj broj kao na početku. Dragi učenici, ovo prepišite u svoju bilježnicu, a za zadaću riješite udžbenik i radnu na stranici 74. Pozdrav do sutra!